Mještani Marčane i Zelena Istra na sudu srušili rješenje Ministarstva zaštite okoliša i prirode. U Hrvatskoj je ukupno 60 zaraženih, u Rijeci 2. Riječ je o odraslim osobama koje se nisu cijepile protiv ospica. Sutra u 17 sati kup utakmicu igraju Rijeka i Lokomotiva, u 19 sati Ligu prvaka Primorje i Jug. Sutra sunčano i malo toplije. Dobro vam večer, gledate Dnevnik. Mještani Marčane i Zelena Istra dobili su spor protiv otvaranja kamenoloma u Marčani. Na sudu srušili su rješenje Ministarstva zaštite okoliša. To znači da se neće otvarati novi kamenolom u Marčani. Upravni su spor pokrenuli nakon što je Ministarstvo zaštite okoliša i prirode ocijenilo da je za okoliš prihvatljivo površinsko iskopavanje kamene sirovine, kakvo na polju Marčana 1 namjerava pokrenuti pazinska tvrtka Kamen Produkt. Neusklađeno sa prostornim planom Istarske županije, budući da se planirano otvaranje kamenoloma na udaljenosti manjoj od 500 metara od naseljenog područja i nedostatak varijantnih rješenja u samoj studiji utjecaja na okoliš. To je ono što je zapravo presudilo. Ovakav način vađenja i iskorištavanja kamena nije u skladu ni sa županijskim i općinskim prostornim planom, a osim površinskog u Marčani nisu predviđene nikakve druge mogućnosti poput podzemnog kopa. On bi imao daleko manji utjecaj na krajolik, bilo bi manje prašine. Radi se o jednom od 2 kamenoloma koja su se namjeravala otvoriti na 80 hektara Marčanske Drage. Za mještane je bilo neprihvatljivo takvo narušavanje prirode nadomak nalazišta Nezakciji. U biti radi se o povijesnoj dolini. Mislim, povijesne su činjenice da je tamo bila prijestolnica Histra koja je srušena pod opsadom Rimljana i da to jednostavno nikog nije briga. Mještani su očekivali i podršku općine, no njihov je stav, kažu, bio da će općina od kamenoloma imati značajnu financijsku korist. Oni su rekli da bi direktna dobit bila, i to stalno ponavljaju, oko 700.000 kuna direktno da bi kao općina Marčana prihodovala. Međutim, naše informacije su malo drugačije, to bi bilo umanjeno za dosta, možda čak tek 1/4 od toga. Nakon dubrovačkog srđa i golfa u Motovunu, ovaj slučaj oko Marčanskog kamenoloma u Zelenoj Istri ističu kao 3. primjer učinkovitog rada pravosuđa, ali i pobjede Davida nad Golijatom. S druge strane je jako važno što smo uspjeli dokazati da udruge za zaštitu okoliša mogu biti stranke u postupku, tužitelji mogu sudjelovati u ovakvim sporovima. Investitori iz pazinskog kamena najavljuju da od kamenoloma neće odustati i namjeravaju obnoviti studiju utjecaja na okoliš. Budući da je na suđenju jedan od predstavnika Istarske županije bio kao svjedok i rekao je da oni nemaju namjeru mijenjati prostorni plan Istarske županije i dopustiti na toj lokaciji 2 kamenoloma nego samo 1, tako nažalost za Kamen Produkt d.o.o. sljedeća studija utjecaja na okoliš isto tako ne bi bila u skladu sa zakonom. Mještani se nadaju da će na sudu uspjeti zaustaviti otvaranje drugog kamenoloma za koji postupak još traje. U Hrvatskoj vlada epidemija ospica. Ukupno je zaraženo 60 osoba. U našoj županiji za sada su zabilježena samo 2 slučaja. Oboje zaraženih su odrasle osobe koje se nisu cijepile protiv ospica. Ospice su bolest protiv koje nema specifičnog lijeka. Kontrolirana je primjenom cjepiva što je pripomoglo u prevenciji. Ospice se najčešće javljaju u zimi i u proljeće, a premda se ubrajaju tipične dječje bolesti, od ospica mogu oboljeti sve dobne skupine. Ospice je virusno oboljenje, izrazito kontagiozno, protiv kojega je uvedeno cijepljenje. Cijepljenje je uvedeno 1968. godine, tako da se od tada smanjivao broj oboljelih. I zadnjih decenija u biti je to izrazito rijetko oboljenje na našim područjima. Izvor zaraze isključivo je bolestan čovjek. On postaje zarazan za okolinu s početkom prvih znakova bolesti. Prenosi se kapljičnim putem, odnosno izravnim dodirom s bolesnikom, najčešće preko sluznice dišnih puteva i očne spojnice. Iznimno može se prenijeti i preko treće osobe, ali samo unutar 10 minuta od kontakta te osobe s oboljelom, a on je izvor zaraze i 7 dana prije prvih znakova bolesti. Inkubacija traje od 8 do 12 dana. Obično počinje sa respiratornim simptomima, znači hunjavica, konjuktivitis, grlobolja, što traje par dana, 3-4 dana.
Negdje drugi, treći dan tih općih respiratornih simptoma mogu se javiti i koplikove pjege na bukalnoj sluznici. To su male kao točkice sivkasto-bijelkaste na sluznici usne šupljine. Može se javiti preosjetljivost na svjetlo, fotofobija, a temperatura je povišena i može doseći i 40 Celzijevih stupnjeva. Ospice su česta zarazna bolest, a mogu izazvati niz komplikacija, upala uha, bronha, pluća, pa i vrlo ozbiljnih, od kojih je najteža upala središnjeg živčanog sustava. Napomenimo da se osobe koje su cijepljene mogu zaraziti i oboljeti. Cjepivo u pravilu štiti, tako u velikom postotku, ali uvijek postoji mogućnost da i osoba koja se cijepila, ako nije razvila antitijela iz nekog razloga, možda imunološkog deficita ili nekog drugog, da se ipak zarazi. Bolest spontano prolazi, osip i temperatura nestaju kroz 6 dana, ali kašalj može potrajati znatno duže. Najvažnije je izolirati bolesnika kako ne bi dalje širio zarazu. Prema kalendaru obaveznog cijepljenja, cjepivo protiv ospica, rubeole i zaušnjaka daje se u 1. i 6. godini života djeteta. Povodom kineske nove godine Riječani su sinoć imali priliku upoznati dio kineske tradicionalne kulture. U Rijeci je sinoć gostovala jedna od najboljih akrobatskih trupa iz Kine. Jučer je u riječkom HNK Ivana Plemenitog Zajca održana predstava Sretna kineska nova godina, povodom najvećeg kineskog praznika, kineske nove godine ili praznika proljeća. Predstavu čini poseban kineski akrobatski operni i plesni scenski program u izvedbi akrobatske skupine iz Dalijana, grada u kojem je jedna od najznačajnijih kineskih luka, a s kojom Rijeka njeguje prijateljsku suradnju od 2006. godine. Riječka je publika bila vidno oduševljena nastupima niza izvođača, a svakog od njih pratili su gromoglasnim pljeskom. Bilo mi je baš super. Svidjelo mi se kako su radili špage i žene od gume. Što ti se najviše svidjelo? Pa ovo je na kraju balet kad su na njegovim ramenima bila plesala ona teta. Oduševljena sam, stvarno su vrhunski performeri, ne mogu vjerovati što su izvodili, ona dječica mala, kako su predivni, stvarno. Njihova nova godina je puno bolje od naše. Predstavu je organiziralo Veleposlanstvo Narodne Republike Kine u Hrvatskoj te grad Rijeka. Dugogodišnja suradnja sa Dalijanom i sa kineskim veleposlanstvom rezultirala je i večeras ovom prekrasnom predstavom. Mislim da svi oni koji su imali prilike gledati su uživali, da ima mogućnosti, vjerujem da bi se ovo moglo igrati nekoliko tjedana bez prekida. Na predstavi je bio bivši predsjednik Hrvatske Stjepan Mesić, koji je u Rijeci gostovao sa dvojakim razlogom, jednim strogo poslovnim, a drugim privatnim i kulturnim. Ali i drugi razlog da prisustvujem ponovo ovoj predstavi koje će danas kineski umjetnici izvesti i moram reći, to je toliko atraktivno da ja mislim da nema niko na svijetu ko to može napraviti. Vi ćete se sami uvjeriti, ja sam bio stvarno oduševljen, dugo tako što nisam vidio, ali moram reći da nikad ni u životu nisam vidio da se tako nešto, da čovjek nešto tako može izvesti. Kineska je nova godina probudila velik interes, pa se u kazalištu tražila karta više. Nažalost, ova predstava biti će prikazana u Rijeci samo jednom, a njena posljednja izvedba u Hrvatskoj slijedi u Poreču 11. veljače. Janet Majnarić, Kanađanka, porijeklom Delničanka, oporukom je ostavila $2 milijuna kanadskih dolara svome zavičaju. Tim će se sredstvima financirati 2 za Delnice značajna projekta. Prvi je preseljenje Narodne knjižnice i čitaonice u prostor bivšeg doma Oružanih snaga Republike Hrvatske. Taj atraktivan prostor je zapušten, pa će nakon uređenja osim knjižnice dobiti i popratne sadržaje. Multimedijalnu dvoranu, galerijski prostor, prostor za održavanje književnih večeri. Drugi je projekt Etnografski muzej Gorskog Kotara u zgradi bivše Pučke i Šumarske škole.
Kroz etno zbirku ili etnografski muzej nećemo biti pretenciozni, ali u svakom slučaju željeli bismo da u tom prostoru, pored zaštite spomeničke vrijednosti objekta koji je nekad bio prva pučka škola, svoj prostor nađu i sve ostale goranske lokalne samouprave, da izložimo ono etno blago koje svjedoči o jednom životu, načinu, stilu života goranskog čovjeka. Župan Komadina i gradonačelnik Knežević potpisali su sporazum kojim se jamči provedba projekata. Županija će financirati izradu projektne dokumentacije za izdavanje građevinskih dozvola u iznosu od 120.000 kuna. Na neki način traženo je, mi smo to evo da kažem uslišili, da županija bude jedna vrsta i partnera i jamca. Evo, da će taj novac, naravno i vi kao grad Delnice, završiti za namjene po kojima će biti jasno i poznato i prepoznato da je gospođa Majnarić svom gradu nešto ostavila. Pored sredstava iz oporuke Janet Majnarić, grad Delnice će potrebne novce osigurati i na natječajima Ministarstva kulture te u europskim fondovima. Recimo još kako ovo nije prva donacija Janet Majnarić. Ona je već donirala oko 600.000 kanadskih dolara za izgradnju novog doma za starije i nemoćne osobe u Delnicama, koji bi do ljeta trebao primiti prve korisnike, najavio je gradonačelnik Knežević. Okupljenom mnoštvu karnevalista i gostiju karnevala ove se nedjelje u središtu Rijeke zasigurno neće pridružiti i primorsko-goranski župan Zlatko Komadina. Na novinarsko pitanje gdje će biti 15. veljače u podne odgovara. Gospođa predsjednica ima inauguraciju, uputila je poziv njezina služba protokola. Mislim da je sasvim logično, bio sam na svim inauguracijama hrvatskih predsjednika od kad sam župan, a mislim da je red da budem pogotovo gospođi koja je stanovnica Primorsko-goranske županije. Sve je spremno za veliku završnicu riječkog karnevala. Međunarodna karnevalska povorka održat će se u nedjelju kada će korzom prošetati oko 10.000 maškara. Jedan od dugogodišnjih popratnih događaja svakako je tradicionalni humanitarni karnevalski bal u Pomorskom i povijesnom muzeju. Sredstva sa ovogodišnjeg bala namijenjena su za klub za dresurno jahanje osoba s invaliditetom Pegaz iz Rijeke, za nabavku konja, za terapijsko jahanje i dresuru. Ove godine će zbog objektivnih i opravdanih razloga izostati veći dio veleposlanika, dakle znate da će oni sudjelovati u inauguraciji nove predsjednice Republike Hrvatske, ali evo unatoč tome neki od veleposlanika su najavili svoj dolazak u Rijeku, barem kratkotrajni. Ulaznice za bal mogu se kupiti u turističkom informativnom centru po cijeni od 400 kuna za 2 osobe. Osim tradicionalnog bala, za vikend je pripremljen i bogat program za najmlađe u Kalvariji i u hotelu Continental. Što se tiče odraslih, maškareva pošcu, tradicionalno svaki petak od 8 večer pa nadaje, a zametu se to dela subotun od 9 ur. Riječki naš pust će se zapaliti zajedno nakon vele povorke, na Krimeji će to storiti utorak na 7 ur večer, a pašaci zamet tradicionalno na pepelnicu, to jest na čistu sredu od 6 ur i pehlin od 7 ur večer. Valja napomenuti da je dio svih događanja humanitaran. Nedjelja je kao i uvijek namijenjena velikoj završnici 32. međunarodnoj povorci. 113 grupa i 80 atraktivnih alegorijskih kola razveselit će i nasmijati sve posjetitelje koji se u nedjelju nađu na korzu. Ove će godine korzom tako proći između ostalih 10 grupa gostiju iz inozemstva. Po prvi put na karnevalu predstavit će se grupa Američke ratne mornarice. Za svih nas skupa sreća da je ovaj karneval stvarno postao svjetski brend i da imamo šta pokazati svima koji dođu u Rijeku. Jer ovo zna reći, o karnevalu je teško pričati, njega treba doživjeti, treba tih 10.000 karnevalista, tu Rijeku koja teče našim korzom. Karte za tribinu mogu se kupiti po cijeni od 50 kuna. Završetkom karnevalske povorke zabava se seli u riječke kafiće, klubove i Eksport Deltu, dok će na pozornici na korzu prisutne zagrijavati grupa Venus. Kao i ranijih godina, riječki karneval popunit će smještene kapacitete u Rijeci i u Opatiji. Zanimljivo, uz goste iz Europe očekuju se i turisti iz Japana.
Vjerujem da znate da Rijeka bilježi iz godine u godinu sve bolje turističke rezultate. Tako smo prošlu godinu završili sa 19% većim turističkim prometom. Siječanj smo završili sa 46% većim turističkim prometom u odnosu na prošlu godinu, tako da i najave same koje su nam za karneval govore da će i veljača biti takva. Sve karnevalske događaje možete naći na službenim stranicama Riječkog karnevala. Za nedjelju je najavljeno sunčano i toplo vrijeme, tako da će užitak u najluđem danu biti još veći. Povorku će i ove godine izravno prenositi kanal RI. Jučer je u Narodnoj čitaonici na Korzu otvorena izložba pod naslovom Zvončari, a koja se sastoji od instalacija zvončara i fotografija pejzaža proljeća i zime koji sadrže simboliku prostora. Ideju o ovim instalacijama i aluminijskom utjelovljenju zvončara na drvenom prijestolju studentica 2. godine kiparstva Višnja Laginja stvarala je dugi niz vremena, a sve kako bi pravu energiju i snagu zvončara mogla pretočiti u ove male statue. Ideja o njima je nastala, o skulpturi je nastala tako što sam htjela tu njihovu divlju narav i tu njihovu moć prenijeti u figuru koja se kreće, koja vrišti, u kojoj se vidi da je on i pijan i da je jak i da je lud i da tjera tu zimu i da tjera to zlo. U gradskoj čitaonici izložene su i fotografije instalacija zvončara koje je osmislila i napravila Ana Marija Podrebarac, inače iz Karlovca. Aluminijski zvončari svoje će počasno mjesto dobiti u izlogu grada Rijeke na Korzu. I baš kada sam vidjela njezine skulpture, sve se očitovalo, karakter znači zvončara, dinamika, ta brzina, ta njihova pokretnost i snaga. Vidjela se jer su njene skulpture zbilje žive, od običnog aluminija. Činilo mi se kao jako dobra prilika, rekla sam Višnji, moram to doći fotografirati, moramo nešto napraviti od toga. I eto, tako je započela naša suradnja. Kao što su i same autorice ove izložbe naglasile, zvončari su stoljetna tradicija ovoga kraja, nešto apsolutno jedinstveno i unikatno. Tu tradiciju treba njegovati i na neki način veličati. Upravo je ova izložba mali korak ka takvom pristupu zvončarima kao specifičnom obilježju ovoga kraja. Sutra poziv svim ljubiteljima sporta na Kantridu. Vaterpolisti Primorja sutra u 19 sati u sklopu Lige prvaka dočekuju Dubrovački Jug. Vaterpolskom derbiju prethodit će četvrtfinale Kupa Hrvatske gdje se na Kantridi sastaju Rijeka i Lokomotiva. Bogati riječki sportski dan počinje već od 17 sati. Nogometaši Rijeke u sezonu kreću utakmicom četvrtfinala Hrvatskog kupa. Prvo polovrijeme jednog vrlo interesantnog para kupa, jedna utakmica gdje naročito sa naše strane nosi puno upitnika, jer u kakvoj smo situaciji pa ni sami ne znamo gdje smo, kako će to krenuti. Jedno su prijateljske utakmice, drugo su utakmice ili na ispadanje. Mi jedva čekamo da će početi sve to skupa, vrijeme će izgleda poslužiti, pa poziv navijačima da vide jednu novu Rijeku, jednu Rijeku koja je sad počela taj svoj put, jednu Rijeku koja je i karakterno na kraju krajeva i sa nekom osnovom drugčija Rijeka što je bila na jesen. Znači, puno upitnika, ali stoji jedna velika želja. Rijeka je do četvrt završnice stigla preko Lekenika u 16. te Goška u 8. finala. Ulaznicu za polufinale dobit će ona momčad koja bude bolja u 2 utakmice. Očekujemo 2 vrlo ozbiljne tekme, jer kup je jedno, liga je drugo. Igraju se 2 tekme, jedna kod kuće, jedna vani, tako da treba dobar rezultat postignuti na prvoj da bi mogli malo, ajmo reći tako, opuštenije ući u drugu, iako opuštanja nema nigdje i nikad nije bilo ovdje. Tako, po moje želje Rijeke su da doguraju do finala, ko što je bilo prošle godine i osvojili su kup.
tako da želje ostaju iste i ove godine i ja se nadam da doguramo do finala i uzmemo kup. Sutra u Momčadi sigurno neće biti Močinića koji odrađuje kartone, te ozlijeđenih Mitrovića, Maleša, Hristova te Mojzeša. Ostali parovi kupa su Hajduk Vinogradar, Dinamo Istra i Zadar Split. U četvrtfinalu kupa Istra 1961 sutra na domaćem terenu dočekuje Dinamo. Zeleno-žuti utakmicu ulaze neopterećeni, ali prorijeđenih redova na terenu. Glavni je kreator taktike toga itekako svjestan. Žoj, sad su mu na pretragama nađeni neki problemi. Pamić svjesno znači njemu, on je nažalost morao ostati predugo u Splitu unutra radi te jedne neizvjesnosti oko rezultata, što nije bilo planirano, ali on je već kod Peharca u treningu, danas bi se trebao pojaviti na terenu i čuvamo ga za nedjelju. Zbog povrede Pamić ne računa ni na Franjića i Pavlovića, a izvan igre je i Radonjić. 99,9 će Loran početi utakmicu, normalno nadamo se da će danas i sutra proći neokrznut na treningu što se ozljeda tiče. Mislio sam odmoriti svakako ili Tomića ili Hajstera, vjerojatno neću biti u mogućnosti i vrlo je blizu, možda čak ipak da, možda ipak jednog odmorim za nedjelju, jednog ili drugog, vidjet ću, odlučit ću se u zadnje čase i veoma velika šanse da zaigra Jordan od početka i Janjušević. Poraz od Dinama i spadanje iz kupa neće biti tragedija, kaže Pamić, no pobjedili igrači Istre napravit će senzaciju. Vi znate koje ja mišljenje imamo o Dinamu, na našu žalost protiv nas igraju uvijek u fulu. Stoga Pamić i od svoje vrste očekuje na terenu puno žara i optimizma u pozitivni rezultat. Pa da će biti jednostavno neće, ali kad počne utakmica, kad krene utakmica, zaboravim na sve to, fokusiram se na utakmicu, da odigram što bolje, ako mogu i gol ću dati bez problema. Problema pak, naročito financijskih, ima klub, ali za sada se, kaže Pamić, dobro snalaze. O novim će vlasnicima odlučivati uprava, a on do daljnjeg ostaje. Da sam htio otići iz Istre, već bi išao 8 puta. A u Istru je iz talijanske Fiorentine na posudbu stigao novi igrač Alberto Rosa Gastaldo. Pojačanja će biti još, no dok pregovori traju, imena se danas nisu spominjala. Gledali ste Dnevnik. Doviđenja i ugodna večer.